Tradicionalna manifestacija Dani Jelačića i ove godine održat će se od 9. do 12. lipnja u Zaprešiću. Posjetitelji očekuju zanimljive radionice i sjajan glazbeni program uz pregršt smijeha i zabave za cijelu obitelj. Imanje Bana Jelačića pretvorit će se u pozornicu 19. stoljeća, gdje će sve posjetitelje dočekati Ban Jelačić i grofica Sofija. Posebno uređen i ukrašen posjet bit će prava mala bajka, koja se mora doživjeti kako danju, tako i noću. Iako program 9.6. počinje već u 10 sati, službeno otvorenje manifestacije održat će se tek u 17.30 uz izložbu radova, priča o konju Emiru, dječjih vrtića i Zaprešića i predstavljanje velike makete novih dvora u Vršilnici uz večernji koncert Cinkuša. U petak uz radionice u 18.30 održat će se velika interaktivno zabavna predstava na otvorenom za male i velike, Srce u bronci ili ti život Bana Josipa Jelačića, a na večer koncert The Frajli. U subotu 11.6. održat će se tijekom dana pričaonica i radionica, dobrodošli u Terezarium, Banov mladi Dani, Pepijev zabavni kutak, foto safari, te velika zabavna obiteljska potraga za blagom, pronađi bansko blago. Na kraju dana u večernjoj svirci nastupit će Žak Houdek. Posljednji dan u nedjelju 12.6. u sve već prije najavljene radionice predstave igre održat će se nastupi dječjih skupina, završno s koncertom Matije Cveka. Program i radionice su besplatne za sve posjetitelje, osim vožnje kočijom, a kako organizator zadržava pravo izmjene programa te otkazivanje istog u slučaju lošeg vremena, prije polaska provjerite redovite obavijesti na www.vizitzaprešic.hr.